Uvrstite lijek Kaftrio na listu HZZO-a i spasite živote. Apel je to vladi saborskog zastupnika iz Domovinskog pokreta Davora Dretara i udruge oboljelih od cistične fibroze. Pozvali su da se odmah pokrene inicijativa jer je vremena za oboljele sve manje, a novo otvoreno pismo predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću pročitala je Anja Pivara. Pozvala ga je da se osobno uključi i podupre borbu da lijekovi za 150 oboljelih od ove smrtonosne bolesti konačno u Hrvatskoj budu stavljeni na listu Hrvatskog zavoda. Podržite nas u našoj borbi. Mi nismo samo broj, nego ljudska bića, nečije kćeri, nečiji sinovi i naši životi ne smiju imati cijenu. Premijeru, sada je krajnje vrijeme. Pokažite ono za što se zalažete kao humanista, kao europejac. Dokažite nam da ovdje u Hrvatskoj ljudski život nema cijenu.